Za mene zajedništvo znači jako puno. Mislim da je to vrlo bitan aspekt u životu. Kod prijatelja, kod obitelji, kod suradnika na poslu, kod Hrvata općenito u Hrvatskoj i u svijetu. Jer zajedništvo je nešto što nam daje snagu, nešto što nas motivira, nešto što nas potiče na zajednički trud, na zajednički rad, na zajedničku i čak i prikupljanje misli, pozitivnih misli za bilo kakav napredak, za kreiranje nečega novoga, nečega ljepšega. Jednostavno, novi i viši korak u civilizaciji općenito lakše se postiže kad je grupacija veća, znači kad je zajedništvo prisutno. Bilo to prijatelji, bilo to obitelji, uvijek se taj neki higher level u životu postiže kad je grupa zajedno i kad je jaka zajedno. A zajedništvo čini sve skupa, zajedništvo u mislima, zajedništvo u radu, zajedništvo u trudu, zajedništvo u podupiranju i u principu nešto prekrasno što svaki oblik zajedništva donosi svoje blagodati i svoje blagoslove. I mislim da u bilo kojem trenutku u životu kada imamo priliku da imamo kvalitetno zajedništvo, kvalitetnu grupu, kvalitetnu okolinu, da trebamo biti zahvalni na tome i naravno da ih trebamo održavati to i na engleskom se kaže cherish, to really appreciate and to cherish every single person that is part of that community, that is part of that group. Tako da, eto, to bi za mene bilo zajedništvo i mislim da ga treba čuvati i njegovati iz dana u dan.